a on je svoje obraćanje stranačkim kolegama u Puli počeo analizom političkog stanja u Hrvatskoj, gdje se prvi puta pred sudom našla jedna stranka, odnosno HDZ. Početi sa time jer je Hrvatska zemlja političkog apsurda i političkog jednog čudnog ponašanja, budući ta stranka koja je na sudu zato što je opljačkala hrvatske građane, državni proračun, još uvijek pobjeđuje na lokalnim i županijskim izborima. U SDP-u stoga građanima žele vratiti vjeru u politiku, a u Puli promijeniti vlast. Vjerujem da će upravo taj novi tim zajedno sa svim ostalim članovima raditi na izradu programa kojeg će prepoznat građani grada Pule i vjerujemo u uspjeh na sljedećim izborima. Pred Istarskim su SDP-om i izbori za prvoga čovjeka županijske organizacije. 3 su se kandidatkinje za predsjednicu i sinoć obratile s govornice. Želim da naše članstvo postane jedinstveno, da kroz njegovo djelovanje na svim razinama građanima Istre postane prepoznatljiva i bliska stranka koja će prepoznati probleme običnih ljudi. I mi smo stranka koja okuplja i stranka koja mijenja, koja je uvijek znala promijeniti na bolje Hrvatsku. Mi u Puli idemo u proljeće SDP-a. Mislim da je zaista i zadnji ovi izbori su pokazali da je SDP osnažio, da je SDP konačno našao svoj put i da idemo u tom smjeru. Tim bi smjerom trebalo krenuti i 16 novih članova Pulskog gradskog odbora stranke koji su sinoć dobili povjerenje svojih kolega. U novom su sazivu predsjedništva Pulskog SDP-a Vera Radolović, Stevan Mujđa, Martina Butković, Peđa Grbin, Vinko Knez i Mario Peruško.